Nalazimo se u zrionici Ipak mljekare. Cecilija Galić je voditeljica proizvodnje. Cecilija, kada litre i litre mlijeka dođu u Ipak, vi brinete o tijeku proizvodnje, pa nam opišite kroz nekoliko riječi. Da, znači najprije se mlijeko kontrolira, onda se zaprima, zatim slijedi pasterizacija i onda određen, ovisno o tome koju vrstu sira radi. Evo mogu spomenuti na primjer ovaj mišni sir koji mi znači, jedini radimo baš industrijski. Znači tijek proizvodnje, nakon pasterizacije, stavlja se kultura, siri se, rezanje gruša, sušenje zrna i potom je trpanje u mišine, znači kada on postigne određeni pH. Koliko nam mora proći od trenutka dolaska mlijeka do trenutka kada ga se može jesti? Sad, ovisi koliko se koji sir suši. Znači, na primjer, ovaj iz mišine 40 dana, minimalno 45 dana mora stajati u mišinama. Ovi tvrdi sirevi moraju do 3 mjeseca. Znači, 90 dana im je sušenje. A svaki je poseban na svoj način, u biti. Meni osobno je najdraži ovaj naš prominski. To u biti sir koji je okusom lip i uvijek svugdje prolazi. A ovi drugi su isto jako lipi i ukusni, tako da svaki je na svoj način poseban. Tako. Zahvaljujem na razgovoru. Hvala.